U Feričancima se već duže vremena radi na tome da se razviju kao poželjna turistička destinacija, a sada je organizirano i zanimljivo natjecanje zaprega. Konjički klub Nexe službeno postoji od ožujka ove godine i bavi se zaprežnim sportom, dresornim sportom i preponskim sportom. Iako je riječ o mladom klubu, napravili su veliki pothvat i organizirali natjecanje državnog ranga, te su bili domaćin Croatia Kupa u vožnji zaprega i prvenstvo Hrvatske za juniore. Prije pola stoljeća u Hrvatskoj je bilo 250.000 konja, a danas ih je ostalo tek 10%. No razloga za optimizam ipak ima, posebice u Feričanačkom kraju gdje se stara tradicija nastoji oživjeti i to na način da se sve zaokruži u cjelovitu turističku priču. Planiramo svakako malo uzgoj i posvetiti se tom nekom reprodukcijskom dijelu. Naravno, cilj je od najbolje genetike napraviti bazu za razvoj dalje i vratiti te konje koji su ovdje nekada živjeli, jer u Hrvatskoj je bilo konja, znači negdje prije 50 godina 1/4 milijuna, a danas ja mislim da se vraćamo polako na nekih 30.000, pa neka mi uspijemo sa barem možda u budućnosti nekih 100 konja dopridonijeti da taj broj što više raste. Ergela u Feričancima otvorena je u studenom prošle godine, a 4 mjeseca kasnije osnovan je i konjički klub. Glavni cilj je popularizacija konjičkih sportova, natjecanja zaprega te u dresuri i preponskom jahanju. Konje smo uvezli iz Nizozemske, Belgije, Njemačke, znači tražili smo najkvalitetniji genetski materijal koji će danas sutra biti jedan od nosioca uzgoja KVPN konja, pošto su to jedni konji koji stvarno trenutno mislimo da su najsuperiorniji konji koji se mogu koristiti u zaprežnom sportu, a isto tako i kroz ove dvije druge discipline koje sam rekao. Iako je riječ o mladom klubu, napravili su veliki pothvat i organizirali natjecanje državnog ranga, Croatia Kup u vožnji zaprega i prvenstvo Hrvatske za juniore. Značajan je ovo iskorak u promicanju zaprežnog sporta, iako on već ima dobre korijene u Slavoniji i Baranji. Ovo natjecanje Croatia Kupa održava se u 5 krugova. Ove godine Vinkovci, Nova Gradiška, Rušica, Đakovo i sada Feričanci. I s brojem koji je natjecatelj osvojio najveći broj bodova, taj će biti prvak Hrvatske. Ova utakmica se sastoji iz nekoliko fiksnih, čvrstih prepona i nekoliko kapija kroz koje treba se proći u 2 manče. Feričanci su se pokazali kao nova izvrsna destinacija za zaprežni sport, a dio je ovo dugogodišnjeg nastojanja da se razviju kao poželjna turistička destinacija. Konjušnicu imamo od prije malo više od godinu dana, već je puna konja, ozbiljan klub smo organizirali i evo danas smo u prilici biti domaćini organizacije Croatia Kupa i imamo svoje natjecatelje i u jednopregu i u dvopregu i ponosni smo što smo u tako kratkom zapravo razdoblju uspjeli i oformiti jedan ozbiljan klub i napraviti jedno stvarno ozbiljno natjecanje. Maričić je dodao kako će Feričanačka vinarija i dalje biti pokretač razvoja, posebice na polju turizma, te će nastaviti s razvojem sličnih sadržaja.